Omladinski stonoteniski klub Spin upotpunio je sportska dešavanja u septembru mjesecu promocijom stonog tenisa pod otvorenim nebom. Projekat pod nazivom Ping Pong u prirodi organizovan je na javnim površinama u našem gradu. U parku Petar Kočić zatekli smo mališane koji su došli da igraju. Kako su nam rekli, nije prvi put da igraju stoni tenis. Igrao sam s tatom stoni tenis. Jesi li prvi put igrao stoni tenis? Ne. Igrao si i ranije? I kako ti se čini sve to? Pa, lijepo. Šta ti je najzanimljivije? Najzanimljivije mi je to da je mreža mala i da... Hoćeš se možda baviti s tonim tenisom kada odrasteš? Pa, možda ću se baviti pravim tenisom. A toni tenis kao rekreacija? Da. Igrao sam sa nekim dječakom, igrao sam i još s nekim i igrao sam sad sa tatom, došao da tata vidi kako ja igram. I kako je bilo, ko je pobjedio? Ne znam, i fino mi je bilo. Reci, jesi li prvi put igrao stoni tenis? Ne, igrao sam ja i kod kuće kupio, pa sam igrao i kod kuće. Da li ti se sviđa? Da. Da li ćeš se možda početi baviti stonim tenisom? Oći, tata me već jednom sad upisu. Na promociju su dobrodošli svi ljubitelji ovog sporta, kako amateri, tako i profesionalci. Glavni cilj jeste promocija ovog olimpijskog sporta, ističu isto na teniskog kluba Spin. Veoma prometna lokacija i upravo to je osnovna ideja vodilja našeg projekta, da što više ljudi upoznamo sa stonim tenisom kao sportom. Ko vas je podržao u ovom projektu? Osnovni partner u projektu je administrativna služba grada Banja Luka, koja je obezbijedila većinu sredstava, dok ostatak snosi naš klub i sva ova logistika je naša. Naš cilj je da prikažem stoni tenis u pravom svjetlu, s obzirom da nismo dovoljno medijski ispraćeni kao ostali sportovi sa loptom, i da dokažem da je Banja Luka grad sporta, dakle ne samo ovih glavnih sportova, nego i nas malo manjih sportova. U svijetu preko milijardu ljudi igra stoni tenis. Kod nas ljudi nisu bili upoznati sa ovim sportom, pa je ova promocija odličan način da se svi dodatno upoznaju. Naredna lokacija održavanja ove promocije jeste Trg Krajine.